Danas želim nešto podijeliti s tobom, a to je način na koji većina ljudi razmišlja o boli i o vježbanju. Nedavno sam imao jednu klijenticu koja mi je postavila klasično pitanje: koja je najbolja vježba za leđa? I znaš šta? Odgovor na to pitanje zapravo i ne postoji. A evo i zašto. Većina se ljudi želi brzo riješiti boli, što apsolutno razumijem. Bol je nelagodna, ograničava nas, narušava kvalitetu našeg života. Sve je meni to jasno. Ali evo jedne istine. Nekad su potrebni mjeseci, pa čak i godine prije nego osjetiš promjene. Pitaš se zašto? Zato što smo često fokusirani na bol, a bol je samo signal. A to je u biti način na koji naše tijelo nama govori da je vrijeme za promjenu. Ali riješiti se boli ne znači samo ukloniti taj signal. Riješiti bol znači razumjeti zašto se ona pojavila i raditi na tome da se taj problem ne ponovi ili da bude što rjeđi. A to zahtijeva vrijeme. Evo jedne jednostavne usporedbe. Kad slomiš kost, potrebno je nekoliko tjedana, pa čak i do 6 tjedana da kost zaraste. To je jedan prirodan proces. Ali zašto onda očekujemo da će se naše tijelo promijeniti nakon jednog treninga ili nakon jedne vježbe? Kad vježbaš, tijelu daješ input. Ako dugo vremena nisi bio aktivan, ako imaš slabu mobilnost, ako nisi dovoljno snažan ili nemaš dovoljnu kontrolu, normalno je da će ti trebati neko vrijeme da opet uspostaviš ravnotežu. I da, vrlo vjerojatno ćeš proći kroz upalu, ali upala nije loša stvar. To je znak da se tvoje tijelo prilagođava i da tvoje tijelo jača. Upalni proces je prirodan odgovor tijela na stres. Kada vježbaš, stvaraš male mikropovrede u tijelu, a tijelo ih onda popravlja i čini ih jačima. To se zove proces adaptacije. I da bi došao do svog cilja, moraš proći kroz taj proces. Ne možeš ga zaobići. Ali ono što zapravo želim reći jest da budeš strpljiv. Promjene nakon dugih godina neaktivnosti ili bolova neće doći tek tako preko noći. Ali one će doći ako budeš bio konstantan. Magična vježba koja će riješiti sve probleme ne postoji. Postoji samo tvoj trud, tvoja upornost i vrijeme koje ćeš uložiti u sebe. I vjeruj mi, vrijedi se boriti za to. Jer jedanput kad uspostaviš ravnotežu, jedanput kad dobiješ snagu, jedanput kad dobiješ kontrolu, osjećaj je nevjerojatan. Zato, ako trenutno osjećaš bol ili frustraciju jer trenutačno ne vidiš rezultate, budi i dalje strpljiv. Nemoj odustajati. Tvoje tijelo je nevjerojatno sposobno za promjene, ali treba mu vremena. Budi strpljiv, budi uporan i vjeruj mi, stvari će se sigurno popraviti. A ako ti treba bilo kakva podrška na tom putu, tu sam da ti pomognem. Jer svako tijelo ima svoju priču, a ja sam tu da ti pomognem napisati ju. Hvala puno što si me slušao ili slušala. Ako ti se ova poruka svidjela, podijeli je slobodno s nekime kome misliš da će vam značiti. Jer svi mi zaslužujemo bolje kretanje i bolji život.